Tin Ujević je jednom davno u pjesmi Odlazak napisao stih: Malena mjesta srca moga. U njegovim čežnjama bila su to neka druga mjesta i njihovi ljudi, a jednako je u toj pjesmi svoje mjesto našla i Žrnovnica. Možda ne slovom, ali mišlju sigurno jest. Kao što je i pjesnik slutio odlazak i daljine, svi mi jednom u svom životu odlazimo negdje daleko kako bi pronašli svoje vlastite čežnje, snove i ostvarenja. Ali odlazimo samo da bismo se vratili, došli natrag svom iskonu, tamo gdje smo potekli. Gdje smo prvi puta u zori života namirisali proljetni cvat, osluškivali rijeku, penjali se kroz draču i gomile, gdje smo prvi puta razbili gola koljena. Sve te male, daleke crtice našeg djetinjstva i rodnog mjesta utkane su u nas za zauvijek. Svako staro lice kojem tada nismo znali ime, a pamtit ćemo ga dok smo živi, svaki zvuk, svaki miris. I baš ta Ujevićeva pjesma ne govori ona o jednom mjestu. Ona pjeva o svakom mjestu gdje ljudi žive skladni i u ljubavi, gdje svatko ima spreman osmijeh za drugog. Gdje stariji znaju mladima reći što je život, što je sreća, što je patnja. To je naša Žrnovnica. Ona nije mjesto, ona je način života. Zapisana u nama, u svemu što radimo, u svemu u čemu razmišljamo. Čak i kada toga nismo svjesni i kada to nevoljko prihvaćamo. Svako svitanje preko nugla i sumrak nad Perunom, zlatna poslijepodneva u svom odbljesku pod Mostorskom gredom, svako ljetno jutro pred domom, sa starcima pod žutim suncobranom u kate, svaka uspomena na promrzli crveni nos od trčanja preko ledina jureći stare balune kroz branke od divljih orija, svaka starica umornog hoda i svaki težak kojeg smo vidjeli putem, svaka motika koja ikad udarila u zemlju na plasi, u pricviću, na žvoraju. Sve što smo ikad čuli svojim dječjim ušima, smijeh i plać, to sve smo mi. Što bi nam sve mogla ispripovjediti naša rijeka kad bi samo malo bolje slušali? U njenom šumu krije se čitava naša prošlost. Sve što trebamo znati o ovom mjestu skriveno je u njenom toku. Treba joj doći na izvor, zajedno s njom poteći i pustiti da nam šumi svoju priču. Povijest nije ostavila mnogo zapisa po kojima bi se moglo utvrditi kada je točno nastala Žrnovnica i otkud joj takvo ime. Ono što je poznato jest da su još u antičkoj doba ljudi svoje obitavališta pronašli uz tok naše rijeke i tu se bavili lovom i poljoprivredom. Jedan od najvrijednijih spomenika naše kulture i ujedno najstarija građevina u Žrnovnici se nalazi upravo na Gračiću, crkvica Svetog Mihovila. Po svom obliku i načinu gradnje zaključujemo da datira negdje između 10. i 11. stoljeća. To vrijedno srednjovjekovno zdanje nalazi se na lokalitetu bogatom povijesnim nalazima koji datiraju čak iz starog vijeka. No ta crkvica nije usamljeni spomenik naše povijesne baštine. Na obroncima Mosora, 100 metara iznad privora, nalazi se crkvica Svetog Fabijana i Sebastijana. 90. godina prošlog stoljeća temeljito je obnovljena i svečana misa na dan Svetog Fabijana i Sebastijana održava se svake godine 20. siječnja. Nešto niže, u centru privora, nalazi se crkvica Svetog Ante. Nekoć okružena bujnom šumom borova i čempresa, danas je, kao posljedica požara, njen okoliš značajno promijenjen. Temeljito obnovljena, svake godine 13. lipnja čeka svoje hodočasnike. Današnja Žrnovačka crkva Uznesenja Blažene Djevice Marije izgrađena je 1727. godine u centru našeg mjesta.
pročelju crkve nalazi se reljef u kojem se još uvijek vode rasprave. Bio to Sveti Jure ili pak gromovnik Perun, riječ je o jako vrijednom spomeniku kulturne baštine, te se nagađa da potiče iz 9. stoljeća, te da je nekoć bio oltarna pregrada crkvice Svetog Mihovila na Gračiću. Ime Žrnovnica spominje se prvi put 1080. godine u Supetarskom kartularu, gdje se navodi da je čovjek porijeklom iz Splita kupio cijelo selo i vinograd na Perunu za jednog konja. Pretpostavlja se da su tada sagrađeni i prvi žrnjevi na vodi, te da je tako nastalo ime same rijeke i mjesta Žrnovnica. Danas posljednji aktivni mlin u Žrnovnici je Antoničin mlin, koji je ujedno i spomenik kulture. Po nekim zapisima kroničara iz Poljičke republike govori se kako je rimski car Dioklecijan imao lovačku kuću na Gračiću, te da je oko crpala kopana sedra kao vezni materijal za gradnju carske palače u Splitu. Kada je 1537. godine pao Klis, Turcima je otvoren put prema Splitu i ostalim primorskim gradovima. Ustanovljena je granica kod Splita po kojoj Solin, Vranjic, Poljica i Žrnovnica ostaju na turskoj strani, a Kamen i Stobreć na mletačkoj. Podjela zemlje je u to vrijeme bila izvedena po feudalnim principima. Gospodari zemlje bili su turski dostojanstvenici, a Poljičani i Žrnovčani davali su dodatak novim gospodarima. Zbog obrane svojih interesa, Turci uzduž granice grade kule stražare. Od njih nekoliko najpoznatija je ona u Dvorima. Kroz povijest, život muškaraca sastojao se od teških radova u polju. Obrađivao se svaki plodan komad zemlje uz rijeku i u nižim dijelovima okolnih planina. Po obroncima Peruna, Markovače i u samoj dolini rasli su vinogradi s autohtonim sortama grožđa kao što su Ninčuša, Maraština i Okatac. Grožđe se obrađivalo na starinski način, gnječilo se nogama, a prešalo i cijedilo u turnjevima. Obrada zemlje je i danas veliki dio naših života i svatko tko ima mogućnost trudi se oplemeniti svoj komad zemlje. Brojne su i druge zanimljive crtice iz novije povijesti našeg mjesta. Žrnovnica je 1910. dobila prvi poštanski ured na Vilaru u Pivinoj kući, a poslije od 1923. u kući Bratovštine, na mjestu današnjeg vatrogasnog doma. Zanimljiva je bila pojava gramofona, koji se prvi puta oglasio na Privoru oko 1924. godine, a pričalo se kako je čovjek prodao cijeli vinograd kako bi ga kupio. Naša rijeka Žrnovnica duga je točno 4800 metara, a makadamska cesta koja ju je pratila od našeg mjesta do Strožanca puštena je u promet 1901. godine.
Prvi asfalt u mjestu postavljen je 1961. godine od doma do Korešnice. Žrnovnica je imala jednu od najpopularnijih diskoteka u Dalmaciji, Disco Aurora, koji se nalazio u zgradi ambulante u centru mjesta. Dan Žrnovnice se slavi 15. kolovoza na blagdan Velike Gospe. Prvi broj poznatog dnevnog lista Slobodna Dalmacija tiskan je na Mosoru u lipnju 1943. godine. Poznato je i da je pisac Miljenko Smoje bio zaljubljenik u naše mjesto. Često je boravio u Žrnovnici i tu imao brojne prijatelje, a zasigurno se i ponešto inspiracije za njegove kronike malog mista rodilo baš tu, kod nas. Dijelovi istoimene TV serije snimani su u Žrnovnici, a navodno su i zvona koja se povremeno čuju u seriji upravo naša Žrnovska. Ispod tih zvona u Žrnovnici svoje posljednje počivalište našli su on i članovi njegove obitelji. Poznati nizozemski nogometni klub Ajax gostovao je 70. godina prošloga stoljeća u Pricviću, gdje danas naša djeca uče svoje prve sportske korake. Životinjski svijet našeg mjesta je iznimno bogat. Uz pastrvu, u samoj rijeci Žrnovnici zastupljena je i jegulja, riječni rak i brojne manje vrste. Na vlažnim terenima ispod vrhova Mosora živi pjegavi daždevnjak, a stalno obitavalište čovječje ribice pronađeno je 1979. u Đudurinoj jami kod Dugopolja. Od vodozemaca nalazimo još i sivu gubavicu, a i gušteri su veoma brojni. Najpoznatija endemična vrsta je mosorska gušterica koja obitava u višim predjelima Mosora. Među zmijama naročito se ističe poznata otrovnica pepeljasti poskok, kojeg se može naći u najnižim predjelima pa sve do vrha planine.
a od ostalih zmija nailazi se na pjegavu crvenkrpicu, šaru poljaricu i bjeloušku. Između miševa stjenara i šumskih miševa, puhova, smeđastih rovki, lasica i kuna, u jamama i stjenama Mosora žive jata, galica, čolica. Mufloni i divokoze u bližoj prošlosti pojavljivale su se na istočnim obroncima Mosora, a danas ih se može zateći kako pasu na obroncima Peruna. Prema novim informacijama, Žrnovnica danas broji negdje oko 3200 duša, a stvarni broj je vjerojatno i veći. Nekada davno, puno prije cenzusa i ozbiljnijih popisa, stanovništvo se brojilo prema dimovima. Gdje je dim iz fumara, tu je i ljudi. Danas su ti stari načini dolaskom modernog doba otišli u zaborav, a i nas je sve više i više i čini se kao da je manje bitno znati takve stvari. I mi se polako iz jedne gusto tkane sredine preljevamo u suvremene tokove života jednog od mnogih predgrađa velikih gradova. Dok ono što nas je nekoć vezalo, a katkad isputavalo, polako blijedi. Ono što ipak veže tu našu prošlost i sadašnjost su upravo ti dimovi. U burovitim i zimskim, sunca lišenim žrnovskim večerima, naši stari su se okupljali uz komin, sjedili i pričali. Moderna tehnologija, a često i sama struja su bili nepoznati pojmovi. Jelo se, pilo i pričalo stvarnom i nestvarnom. Netko će reći, za drugo nisu ni znali. Međutim, i danas nekada, u istim takvim žrnovskim predvečerima, kada student s Mosora reže obraze, a sve blagodati modernog života na par sati nestanu zbog odlomljene grane nekog bora i kada se u savršenoj tami počne nazirati blaga narančasta svjetlost šterika, jedne po jedne na prozorima kuća u Aljinovićima, Glavici, Kameni, tada svaki put iznova zastanemo i zamislimo se. Spustimo se po naramak drva, ubacimo biju ili dvije u vatru i onako tiho, osluškujući pucketanje izustimo. Ovako je bilo našim starima. U tom trenutku znamo da se nismo previše udaljili od iskona i na jedan čudesan način osjetimo sreću koju si i sami ne znamo objasniti dok te trenutke dijelimo sa svojim ukućanima. Zatekne nas mir i tišina samog postojanja. Tada nas, makar na kratko, u sanjivom trenutku kao bez vremena, Žrnovnica podsjeti da joj pripadamo.